A ja molim državnog tajnika u Ministarstvu gospodarstva i ravnatelja Zaklade Izvorno Hrvatsko, gospodina Ruđera Friganovića, da mi se pridruži iz jednostavnog razloga jer smo stigli do sljedećih komorinih nagrada, a riječ je o novčanim potporama Komorine Zaklade Izvorno Hrvatsko. Zaklada je inače utemeljena kako bi pomogla kreativnim timovima i pojedincima koji mogu obogatiti postojeća i stvarati nova radna mjesta i hrvatske proizvode, povećavati proizvodnju. Ove ih je godine 6, cjelokupni iznos potpora iznosi 250 000 kuna, a mi ćemo krenuti redom. Prva potpora odlazi tvrtki Banko, koja je u suradnji s akademskom zajednicom razvila nove pneumatske brusilice s više inovacija zaštićenih patentima. Sredstva zaklade koristit će se za proširenje proizvodnih kapaciteta, a ova sredstva, odnosno kuvertu sa čekom, prima gospodin Aljoša Bočković. Slijedi potpora tvrtki Poison City, koja se bavi proizvodnjom, otkupom i preradom ljekovitog bilja, te kao jedina u Hrvatskoj proizvodnjom eteričnog ulja kamilice. Sredstva zaklade namijenjena su nadogradnji postojeće destilerije. Kuvertu preuzima gospodin Mladen Dijaković. Treća potpora zaklade odlazi tvrtki Vibor, začetnicima proizvodnje sadnog materijala mediteranskog bilja i drveća. Novac će koristiti za proizvodnju sadnica kapara i obnovu uzgoja presadnica buhača kao autohtonog dalmatinskog proizvoda. S nama je Siniša Miličić. Možda najbolje da se sami predstavite. Nives Borko. S nama je Nives Borko. Molim jedan veliki pljesak. Sljedeća potpora dodijeljena je tvrtki Vamstek, proizvođaču softvera za manipulaciju slikama o medicini u području radiologije, gastroenterologije, ultrazvuka i drugih grana medicine. Sredstva zaklade koristit će se za proizvodnju nulte serije hardversko-softverskog rješenja za praćenje sterilizacije i uporabe endoskopa. Kao što vidite, oni koji primaju potpore više ne imenujem, to je sigurnije. Predposljednja potpora odlazi tvrtki Potencijal, koja projektira i izrađuje zvučne sisteme u takozvanoj horn topologiji. Svjetskom tržištu predstavili su jedinstveni proizvod, model zvučnika Ring Audio Master Horn Jazz. Sredstva zaklade koristit će se za povećanje proizvodnje i prodaje. I šestu i posljednju potporu dodjeljujemo tvrtki Azelija Kupa, koja proizvodi ljepljene AZ grede od kojih se grade Azelija drvene kuće. Sredstva zaklade upotrijebit će se za proširenje proizvodnje, obuku kadrova te nabavu drvene građe. Još jedan put molim veliki pljesak za sve dobitnike sredstava zaklade Izvorno Hrvatsko, naravno uz nadu da će njihov rad otvoriti mnoga radna mjesta u Hrvatskoj. Hvala vam lijepa.